Utjecaj medija na standardni hrvatski jezik danas je ogroman, a kako je istaknuto na tribini i presudan, na što je svakako utjecala pojava novih medija. Razgovor se kao takav možemo reći prenio u taj virtualni svijet gdje nema nikakvih pravila, nikakvih ograda, gdje jednostavno ljudi razgovaraju, možda čak ponekad i ne kompletnim rečenicama, nego skraćenicama, već ne znam čim, gdje se jednostavno standardni hrvatski jezik, možemo reći da postoji možda još samo nekim knjigama ili već gdje smo učili kada smo i bili djeca, kako govoriti pravilno hrvatski, što je u stvari taj hrvatski jezik. Uloga medija ima značajnu ulogu u kreiranju diskursa, istaknula je ovom prigodom profesorica Katja Bakija. Mislim da je to posebice veliki akcent na televiziji, upravo kao jednom još uvijek najmoćnijem mediju, koliko god je tu konkurencija novih medija i novih načina komunikacije. Različitom uporabom jednog jezika kreiramo nove svjetove, a mediji se moraju prilagođavati brzini prenošenja informacija. Pitanje je, ističe profesorica Bakija, što učiniti? Brinuti o jeziku. Ne smijemo se bojati da svaka intervencija u jezik, svako nastojanje da se priklonimo normi, je purizam ili je nekakva jezična policija i tako. Službe za jezik u medijskim kućama, novinskim, televizijskim i tako su potrebne. Lokalna televizija svakako treba njegovati jezik područja na kojem djeluje, rekao je Drobac, te dodao. Lokalne televizije moraju dijelom, ne dijelom, nego moraju se tim standardnim hrvatskim jezikom koristiti na način da i na određeni način isto tako educira kao što educira Hrvatska radio televizija, da to nije taj slang jezik kao što je, ne znam, u tom virtualnom svijetu, nego to ne smije biti ni ulični jezik, nego jednostavno jezik kojega svi razumiju, lokalizam, apsolutno, ali i standardni hrvatski jezik i ta neka podloga na temelju kojega se sve gleda. Jezik treba sačuvati jer je on naša riznica sjećanja, poručila je na kraju profesorica Bakija, ali i temeljni nositelj našeg identiteta.